Dobrodošli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Nekoliko važnih kosmoloških komunikacija su se dogodile u proteklih četvrt vijeka, a nastavit će se događati i u drugoj četvrtini 21. vijeka. To uključuje kodirane poruke do javnosti, a da nisu ni svjesni, jer istog su vibracijskog porijekla sa brojnih strateških zvjezdanih sistema. Ove zvjezdane kapije su međusobno usklađene na način da podrže novo očitovanje raja na Zemlji. Na kraju ovoga perioda održat će se manifestacija genetske ili osjećajne nove ženske energije, poznate po svojih 13 DNK lanaca, a koja je bila ugrožena i potisnuta u posljednjih 3600 godina, ali to se više ne može zadržati. Arkturijanci. Prva od tih poruka počela je češće dolaziti oko 4. vijeka iz zvjezdanog sistema Arcturus i podigla oko Zemlje harmonično usklađivanje. Arcturus je, kako je navedeno od Edgara Cayce, kao jedna od najnaprednijih civilizacija u ovoj galaksiji. Ona postoji u 5 dimenzija, te je prototip za budućnost Zemlje. Njihov rad kao energija je emocionalnog, mentalnog i duhovnog iscjeljenja za čovječanstvo. Taj zvjezdani sistem je također energetska kapija kroz koju ljudi prolaze tokom smrti i ponovnog rođenja. Ona služi kao prolazna stanica za nefizičku svijest da se navikne na novu prirodnost. Arcturus je zvjezdani sistem kroz koji duša prolazi i bira da li da se vrati na Zemlju ili će napraviti drugi odabir i razvijati se sa drugima. G.J. Hurtek je napisao u svojoj knjizi: Arcturus je središnja točka između Zemlje i drugih viših razina svijesti. To je upravno tijelo za naš svemir koji određuje duhovni napredak čovječanstva. Arcturus je prva pristajuća stanica koja nam omogućuje da putujemo izvan naše svijesti. Ljudi čiji je DNK kodiran, prolazeći kroz Arcturus, zvjezdani sistem, će prije premještanja na drugim razinama stvaranja doživjeti odkodiranje. Na Arcturusu se nalaze najviše uzdignuta bića, poznata kao Bijelo bratstvo svjetlosti. Njihov gospodar je Sananda, koji je poznat na ovoj planeti Zemlji kao Isus. Arcturijanci su navodno odgovorni i za crop circle fenomen u Engleskoj. Arcturijanci komuniciraju putem frekvencija i harmonije, a crop circle potpisi se trenutno penju na harmonijskoj skali. Arcturijanci su tu već stotinama godina. Međutim, znakovi u žitu su postali javni fenomen od sredine 80-ih, kada je veliki priliv krugova u žitnim poljima počelo probuđivati interesovanje kod grupe istraživača, koji su tada bili u početnoj fazi otkrivanja čakre aktivacije. Prema Fredi Silvi u Tajne u polju od 1988. stotine krugova bilo je istraženo i dokumentirano. Ovo je stvarno bio i kraj o formativnim godinama ili o ratarskim krugovima, dok je većina ljudi čak i u to vrijeme bila svjesna njihove prisutnosti. Popularnost je krenula sa kamatama. To se nekako ujedno dešavalo u vrijeme harmonic convergence, harmonično usklađivanje, i nastavljalo se svake godine od tada. Prema Arcturijancima postoji 12 frekvencija koje odgovaraju našim evoluirajućim 12 DNK.
i onda ima ih 13 koji odgovaraju najmoćnijim i najčišćim vibracijama univerzalne ljubavi i samilosti. Naše tijelo sedmom čakrom, krunska čakra, povezuje nas sa prethodnih 6 čakri u našem tijelu i na zemlji. Tada jedna osma čakra, oko 12 cm iznad krune, omogućava nam da se spojimo na višoj ravni svijesti. A deveta čakra nalazi se približno 2 noge od tijela, povezuje sa svetom koordinantnom mrežom na zemlji. Deseta čakra nas svrstava sa solarnim sistemom, a 11. sa galaktičkim centrom i 12. sa našom fizičkom univerzalnošću. 13. čakra prespaja nas na supergalaktički centar, koji je kapija za većinu uziđlih majstora sa najčišćom energijom od srca, koja je povezana sa božanskom majkom i univerzalnom ljubavi. Tegred Mada, hinduistički Amači, je trenutno manifestacija ove energije u fizičkom obliku i to je energija koju treba slijediti, to je energija predaka. Kada se aktivira osma čakra, stiče se sposobnost za istraživanje veće svijesti. Kada aktivirate devetu čakru, možete uspostaviti kontakt sa višim bićima ili vodičima koji još uvijek rade u drugim frekvencijama na zemaljskom planu, kao što su drevne Maje, Inke, Egipćani i Tibetanci. Kada aktivirate desetu čakru, možete uspostaviti kontakt sa subjektima izvan planete, ali u ovom solarnom sistemu, koji imaju neke zajedničke ljudske osobine, ali su također dio izvanzemaljskoga. Kada aktivirate 11. čakru, možete uspostaviti kontakt sa civilizacijama Siriusa, Plejada i Arkturijanaca. Kada aktivirate 12. čakru, možete kontaktirati Arkturijance kao i viši nivo bića, poput onih koji imaju zadatak za uspinjanje ljudi i evolucije naše galaksije. Ovi uziđali majstori uključuju bijelo bratstvo. 13. čakra aktivira supergalaktički centar, dom mnogih galaksija i svemira gdje boravi galaktička federacija i gdje je ženska energija manifestovana kroz zajedništvo i povezana s univerzalnom ljubavlju. Poruke koje dolaze od Arkturijanaca u obliku simbola na žitnim poljima su odašiljane frekvencije i služe podizanju našega DNK, čime se dobiva snažna doza pravoga ženskog mozga, stvarajući tako energetski balans sa lijevom stranom mozga gdje dominira muška energija. Arkturijanci nam pomažu da aktiviramo i naš 12. DNK koji odgovara 12 čakri, sa energijama čije središnje naredbe postoje u svemiru. Tako da možemo pripremiti sebe za novu 13. čakru ženske energije, za novu zemlju koja će uskoro biti rođena i konačno postati mlađi član i članica Galaktičke federacije. Otvori svoju 13. čakru. Sova te gleda. Hvala vam na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!